mogu da kažem da je proces izbora ravnatelja u Zavodu za kulturu vojvođanskih Hrvata uspješno okončan. 17. listopada je na adresu Zavoda stiglo rješenje iz pokrajinske vlade u kojem piše da je Tomislav Žigmanov izabran za novi 4-godišnje razdoblje za ravnatelja u Zavodu za kulturu vojvođanskih Hrvata. Izglasan je na sjednici pokrajinske vlade. Prije toga smo mi 2. listopada poslali kompletnu dokumentaciju vezanu za izbor ravnatelja, sve odluke koje je donio naš upravni odbor, sve odluke koje je donijelo Hrvatsko nacionalno vijeće na svojoj sjednici 29. rujna, tako da uz cijelokupnu dokumentaciju koja je bila predstavljena pokrajinskoj vladi, koja je ujedno i naš osnivač, oni su onda mogli donijeti odluku. Također na istoj sjednici su donijeli odluku i povodom žalbe druge kandidatkinje, doktorice Aleksandre Prcić. To je stiglo sutradan 18. listopada također u obliku rješenja na adresu Zavoda, gdje je pokrajinska vlada zaključila da je njena žalba bila neutemeljena, odnosno neosnovana.